Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Ljetne pozornice. Ljeto, ljetna pozornica, prekrasni ambijenti. Ovoga puta našli smo se u umjetničkoj školi Luke Sorkočevića i naravno, kao i uvijek, s povodom. Naime, u sklopu 69. Dubrovačkih ljetnih igara ove godine čak 3 masterklasa. Već smo jedan nekako predstavili, a ima i završni koncert poznatog violiniste Stefana Milenkovića. Dakle, to je bio violinski masterklas. Sada je u tijeku do 1. kolovoza, ako se ne varam, vokalni masterklas, radionica, a uslijedit će još jedan pijanistički. S nama u društvu je poznati, mogla bih slobodno reći i neće mi nitko zamjeriti nego se složiti, svjetski tenor, dakle tenor svjetskog glasa, ali naše gore list, Krešimir Špicar, i ovaj glas je upravo to čime se sam predstavlja. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste nam? Prekrasno, hvala lijepo. Kako ste i sami rekli, u prekrasnom ambijentu, ova škola Luke Sorkočevića je nešto fenomenalno. Mislim, radimo u prostoru. Gospodin mi je objasnio da ima nekakva kripta iz 6. stoljeća. Crkvu su prekrasno renovirali u sklopu kao male dvorane, tako da nam je prelijepo, krasna akustika. Ljeto, Dubrovnik, šta možemo bolje još i više očekivati? Vi, osim što, dakle, sad ćemo se mi dotaknuti, naravno, ne dotaknuti, nego popričati o vokalnom masterklasu koji vi vodite, ali već ste nastupili, dakle, imali smo veliki koncert u crkvi Male Braće, veliku, ako se ne varam, Mozartovu misu u C-molu. Da, u C-molu, točno. I vas četvero, kako je Marija Kuhar Šoša jako lijepo rekla, četverolist sa vrhunskim dirigentom, čije prezime me nemojte pitati da ponovim, jer je teško izgovoriti. Maksim je super, on je. Bilo je stvarno prekrasno zadovoljstvo. I Ivana Lazar i Leon Košeć, svi su, to su dragi kolege. I oratorijski zborci i Svetog Marka. Da. Mislim da smo se jednostavno u jednom trenutku tako prekrasno pokupili. Moram priznati da je bio jedan od meni isto osobno ljepših koncerata u zadnjih par godina. Jednostavno je bio nekakav poseban osjećaj. Da li je sad bio ambijent Franjevačkog samostana? Da li može je to bila? Biti. Bilo je prevruće, bila je isparina, bilo je ona 100 stupnjeva. Nikome nije smetalo. Nikome. I netko je stavio, vidio sam par slika iza koncerta gdje publika stoji i plješće i mislim da lica sve govore, u istinu. Stvarno, svi smo, i mi solisti, ali i cijeli zbor i orkestar, a publika, svi smo bili, eto, nekakvom očaravajućem, ne znam, nešto se prekrasno dogodilo i mislim da jednostavno u Dubrovniku, ja sam nastupao i prije, i svaki puta moram priznati da jednostavno taj prostor samog grada jednostavno ima jedno posebno nadahnuće ovdje. I mislim da je uvijek vrijedno ne zaboraviti koliko je važno u stvari nama sve. Znači, ne samo gdje nastupamo, da li je najmanje bitno, je li vruće ili nije. Jel? Uvijek je sve drugo, taj ambijent je jako bitan. I naravno, kažem, opet smo spojili prekrasnih kolega, znamo se od prije, dišemo skupa i evo, predstavili smo taj koncert koji je lijepo prošao. I to četvero jako mladih ljudi. Da. Baš mladih ljudi. Hvala lijepo. O čemu govorite? I već uistinu na svjetskoj razini itekako prepoznatljivi, pa usudila bih se reći, i nemojte mi zamjeriti, ako ne i prepoznatljiviji nego u Hrvatskoj. Pa moj osobni problem, mislim problem, moj razlog zbog kojeg ja nisam uopće poznat toliko u Hrvatskoj je uistinu taj što se ja nakon rata, znači 95. iz Broda, ja sam iz Slavonskog Broda, otišao studirati u Amsterdam, u Nizozemsku. Dakle, totalno sam bio inkognito 6 godina za vrijeme studija. Kad sam studij završio, ostao sam živjeti u Nizozemskoj, ali mi je vrlo rano krenula karijera, jer sam već pred kraj studija dobio priliku pjevati glavnu ulogu u jednoj Monteverdijevoj operi na festivalu u Aix-en-Provence, u Provenciji u Francuskoj, koji je internacionalni veliki festival kao Salzburg, recimo. I to je, hvala Bogu, bio ogroman uspjeh. I ta produkcija je u stvari išla u jednu svjetsku turneju, New York, Paris, London, Beč i sve. Tako da sam ja u stvari u tih nekoliko mjeseci od nepoznatog studenta završio na prvoj stranici New York Timesa. Jer to je bilo nekakvo ludilo, prekrasna je bila ta predstava, Adrian Noble iz Director Shakespeare Company u Londonu je režirao. William Christie i Les Afflorissons su, znači on je bio odgovoran za glazbeni dio. I to je bila u stvari jedna produkcija sa mladim pjevačima.
ali toliko preljepa da je ostala do dan danas jedna od najljepših uopće ikad produkcija napravljena na cijelom festivalu. I, i to je mene u stvari lansiralo, ali ne u Hrvatskoj. Znači, još uvijek, iako sam ja recimo počeo pjevati, praviti karijeru od Salzburga preko Beča i Pariza, nisam nikad bio u Hrvatskoj. Ali vi sada gostujete u svojoj matičnoj zemlji. Pa tako nešto. I znači, u zadnjih recimo 10 godina ja sam nastupao 2 puta u Zagrebu i to je bilo u HNK, pravio sam prvi puta, smo pravili Orfeja Monteverdijevog i drugi puta sam nastupao kao Eisenstein u Šišmišu Strausovom. To su, znači, dvije te velike produkcije bile. A ovako, inače, imam nekoliko koncerta, znači kad i vrijeme da, i uvijek je to sad malo problem uskladiti kalendare i sve. Ali evo, kažem, na vrijeme smo, jako mi je drago jer gospodin Tomislav Fačini me na vrijeme nazvao i pitao što radiš ovo ljeto, jesi zainteresiran da napravimo nešto i ako imaš, ja bih volio da držiš master klas. Znači, evo, hvala i njemu ovako usput što me na vrijeme pitao da se uskladimo, da uskladimo kalendare, jer uistinu ovaj rad je, osim samog mog rada na sceni, nešto prelijepo, prenijeti znanje, raditi sa mladim ljudima, to je nešto toliko nadahnije, ono, i mene nadahnjuje, kamo li ne, tako da mi je to posebno jedno zadovoljstvo. Vokalni masterclass. Evo, sada ispričali ste čitavu priču, po čitavom ste svijetu i prekrasno iskustvo, spomenuli ste i naravno Tomislava Fačinija, nama jako poznatog maestra i njegov Antifonus, pretpostavljam s njima ste i surađivali. Uistinu, uvijek. I njegov poziv na neki način vas je doveo u Dubrovnik. Drago mi je što smo se jednostavno čuli na vrijeme i uvijek je problem uskladiti te kalendare. Međutim, evo, zvali smo se, čuli smo se na vrijeme, organizirali smo evo i ovaj koncert u C-moll misu i kasnije mi je on spomenuo jesi slot da li želiš uopće držati master klas. Ne znam zašto, od uvijek sam jako volio raditi sa ljudima, raditi sa drugima. Kad sam krenuo, kad sam student bio, sam volio recimo s drugim studentima raditi. Nikad mi to nije bilo nekako, ima ljudi koji recimo ne vole taj posao. Meni je to nekako pedagogija, ne znam zašto, uvijek, što imam osjećaj da ja sam sebe nadahnem i uvijek kada potvrdim ono neko svoje znanje, prenesem njima sve što mogu, sve što imam, da i njima bude što lakše, što bolje. I mislim da svi skupa na nekakav način se izgrađujemo i radimo. I trenutno je prekrasno raditi jer imamo, trebalo nas je biti 6 studenata, međutim je nas 5, jedna djevojka je morala nažalost otkazati. I to, oni su svi, znači 5 djevojaka u dobi od 18 do, mislim, 25 godina. I to je prekrasni glasovi, prekrasni talenti, stvarno priredit ćemo jedan program. Mislim, radimo u principu dosta stare glazbe, znači od Cavallija, Monteverdija, preko Handla do Mozarta. S tim što smo isto napravili nekoliko, znači, pjesama, malo Schuberta, Schumana, Strausa. I pripremit ćemo koncert, znači, prvoga na večer. Imamo koncert, znači, da malo pokažemo što smo mi to radili tjedan dana. Ali evo, bazirat ćemo isto koncert u principu na Handlovim operama, drugom dijelu, a u prvom dijelu ćemo napraviti u principu lead, njemački lead. Jesu li polaznici iz Dubrovnika, iz cijele Hrvatske? Mislim da su iz cijele Hrvatske. Ima nešto Zagrepčanki, imaju 2 Zagrepčanke, ima jedna Splitčanka, imaju 2 Dubrovčanke. Ali su samo djevojke? Samo djevojke. Kako to objasniti? Ne znam. U svakom slučaju ima potencijala. Ima puno potencijala i uvijek je, nažalost, tako, pogotovo kod pjevača, muškarci jednostavno nešto kasnije dolaze u kontakt sa pjevanjem, nešto kasnije otkrivaju uopće želju da se ozbiljno ili profesionalno počnu baviti pjevanjem. Vrlo je rijetko, ja sam stvarno u tome iznikao, jer sam ja već sa svojih 16,5 godina znao da ću biti operni pjevač, ja sam to obožavao. Pjevao sam od vrlo, vrlo rano. Ja sam u Slavonskom Brodu krenio s 3 godine pjevati u zboru i uvijek sam onda u crkvi pjevao nešto, nekakve psalme, to mi je uvijek bila ljubav. Opera, ja sam za vrijeme rata, kad su nas bombali, tad smo ja i mama znali napraviti kavu, to jest mama je znala skuhati kavu, da smo znali sjesti u podne, Hrvatska televizija prenosila opere, tad je Placido Domingo, sve skoro njegove opere su bile i mi smo to gledali, to nam bila svetinja, ta kava u podne i opera. I ne moram vam reći, kad sam skoro rasplakao, kad sam s Domingom pjevao u Berlinu prvi puta, na koji pričao sam u tu priču i on je onda isto jedan
Isto mu je bilo malo te, stvarno meni je tada to bila jedna vrsta gotovo terapije. S mamom sjest, zatvoriti se u sobu i ako nešto i bomba sa strane, baš nas je bilo briga, gledamo tu operu do kraja i to je bilo nešto prekrasno, ali uistinu ta ljubav, znači moj brat Hrvo je 3 godine stariji, on je isto i polazio na akademiju u Zagrebu i završio, on je profesor danas i tata je moj danas pokojni, ali isto prekrasno pjevao i svirao harmoniku. Znači, čim je neko društvo bilo, čim je nekakva večerica bila, odmah se vadila harmonika, to je završilo u pjesmi. Tako da je jedna ljubav prema glazbi uvijek postojala. Njegovana, dakle, posebno od sestara u Šulinki u crkvi, gdje smo ja i brat, on je, znači, jedna sestra, on je svirao klavir, jedna sestra ga je naučila svirati orgulje. Mislim, fenomenalna neka sestra Beata, koja danas je pokojena, nažalost, ali prekrasna, jedna žena koja i nas i dala nam i priliku za pjevanje, pošto je to dosta ovako važno svetište Gospe Brze pomoći u Brodu. Znači, znao sam pred 5, 6 do 10 tisuća ljudi koji dođu na za 8. u Brod pjevat kao mali od, ne znam, 10, 12 godina. Tako da mi to... Mislim, čovjek nikad ne zna, da se nadovežem, zato kažem muškarcima kao malo kasnije to dolazi, eto kažem, nikad ne znamo za što nas put život priprema. I ja se recimo to prihvaćao kao ono, dobiješ note, potpivaš to tu misu i to je to. Ali kasnije sam toliko u stvari navikao izlaziti pred ljude, pred publiku, nisam nikad imao strah od pozornice. Znači evo, kažem, imamo 5 prekrasnih djevojaka, organiziramo nešto i za sljedeće godine, nadam se da će dječki se sjetiti doći. Ma hoće, hoće im biti kao onako poticaj. Može, dogovoreno. Opera nekako na samu, kad se spomene, iako je lijepa riječ, ali ima na jednu svoju težinu. Pogotovo kod tih mlađih ljudi zaziru, djeluje nešto strahovito ozbiljno. Ona uistinu jeste ozbiljna na kraju krajeva, jer pjevati operu nije samo, opet se, kao što sam neki dan rekla vaše kolegici Mariji Kuhar-Šoša, nije to samo pjevanje, da ne bismo omalovažili pjevanje, ni u kom slučaju, ali to je čitava pozornica. To je jedna priprema, to je, treba donijeti karakter, lik, ulogu. Sigurno. Koliko vam je to zahtjevno? Ja mislim da su tu velika i odricanja. Pa znate što je, u samom, sad evo u poslu, u masterklasu vidimo, najbolje se vidi iz rada sa mladim pjevačima koji još nemaju to takvo iskustvo. U stvari, koliko je bitno, naravno, poznavati način pjevanja, to jest, kako volimo reći, tehniku pjevanja, a više volim reći način pjevanja, tehnika mi neko zvuči kao da smo neki roboti, a nismo. Naravno, poznavati kako udahnuti, kako otpjevati, zamisliti, ali u principu imaginacija i način predstaviti točno ovo što ste vi rekli, znači riječi, drama, tko si, šta si, ako pjevaš operu, o čem se radi u tvojoj ulozi, predstaviti to publici, pjevati na primjer Kerubina iz Figara ili pjevati nekakvu Handlovu ariju gdje si odjednom nekao perzijanski kralj, ili si, jer često, znači, žene u tim Handlovim operama pjevaju te kastrate uloge koje su muškarci pjevali, znači to je sve izmješano jedno kroz, znači rad na tome je prekrasan i pun je izazov. I uistinu je vrlo teško ponekad se naći. Zamislite, na primjer, ako stvarno pjevate perzijskog kralja, znači morate prvo, niste žena, nego morate nositi hlače. Sad ima jedna arija prekrasna i baš smo se smijali, jer je krenuli smo raditi na ariji i sad ona je počela pjevati, ali u smislu da je žena. I onda kad je otpjela, ali je prekrasno otpjela, ja sam rekao, ali ima jedan samo problem, ti si muško i ti tješiš svoju ženu u toj ariji i sve se okrene na opačke, jel? Znači, prekrasan rad, a naš, moj osobni rad je isto tako, znači, jako puno se pripremiti i raditi na tekstu. O odricanju mislim da ne bi previše, znate što je, u svakom poslu ja mislim da ima odrica. Znači, ja ne bi tu pravio nekakvu veliku sad ramu. Ali glas je jedna posebna žica, znate što je, mislim da ima, pa ima naravno, ali mislim da je nama potrebno kao pjevačima, ipak ako želimo ostati i sebi iskreni i normalni, i to odricanje smjestiti na jednu stranu, da to isto bude u nekoj ravnoteži. Jer čovjek poludi. Ako se odričemo i sladoleda, i čaše crnog vina, i ne smijem radensku popiti ili gazirana, i ovo i ono, onda nismo znači normalni. Naći mjeru. Ja mislim da treba naći mjeru. Recite mi, postoje li kod vas, ono, znamo kada
razgovaramo sa pjevačima koji se ne bave toliko zahtjevima, ali ako se, sami ste rekli, svaki posao ima svoje zahtjeve i svoje neke postulate, dakle ako se nečemu predajete, trebate se predati ako želite napraviti kako treba, u potpunosti. Dakle, postoji li neka priprema za pjevanje, nešto što vam odgovara, što vam ne odgovara? Je li postoji ono, one babske, što bi rekli, ili narodne priče, popiti prije, rano ujutro, svježe jaje, možda malo prošeka da ne smrdi onako ko što smrdi? Da, da, razumijem. Znate što je, ali ima nešto u tome. Ja mislim da svatko, ono, koliko ima pjevača, toliko ima tehnika i svako ima nekakav i svoj način na koji način se on odnosi prema tom danu ako je večeras koncert. Znači, ako je teži koncert ili nekakva velika produkcija, uistinu nećemo sad otići ono, slaviti dan prije ili dva dana prije i ne znam, nija pit vina i svega i onda s polupromuknim glasom, normalno da ne. Znači, uvijek u svemu trebamo tražiti, rekli smo već, ravnotežu, ali taj nekakav ritual dana kad imamo koncert, stvarno ovisi o svemu. Recimo, kolege koji su pri nekoj opernoj kući, može se dogoditi recimo da to jutro imaju probu. Znači, sve ovisi. Nekad smo preumorni jer smo već i noć prije imali nekakvu predstavu, pa onda treba nastaviti dalje, pa onda opet. Znači, u svemu tome tražiti nekakav način da se čovjek opusti, da se odmori. Netko može dobro pojesti ujutro, neko ne voli. Ja recimo obično ne volim previše jest prije same predstave da mi ne bude neko teško. U stomaku osjećam se malo umorno, onako mi malo uspava to. Znači, ja volim recimo jest šta ja znam, recimo negdje oko 2-3 i onda do navečer, ne, onda samo recimo nekakvu jabuku si naređu, volim imati nešto tako, puno vode, pite, nešto svježe, eto, na primjer. A osim opere, ovo me uvijek zanima, dakle, operni pjevači su uistinu, pa nama djeluje to tako, ali jest, to je veličina, to je jedna posebna, možemo reći, jedna glazbena sfera. Glazba je divna, kako god, u kojem god obliku nam se servirala i pružila, ali mimo opere, što volite? Što slušate? Mimo opere, što slušam, što pjevam, ja sam u stvari ona stara garda, znači ja još uvijek volim Dire Straits i Queen i Beatles-e i Rolling Stones-e. Meni je to još uvijek drago i to kad slušam i to prenosim i djeci. Svi su se smijali kad je moj Grga imao 9 godina za rođendan, pa su ga pitali, prijatelji, što hoćeš ti kupio za rođendan? A on kao, meni bi trebao Greatest Hits, onaj od Queen, znaš. Tako da je to, smo već prenijeli. A osim opere što volim, iskreno jako volim, jednostavno imam tu ljubav prema crtanju i slikanju, to me jako, zamislim da nisam bio operni pjevač, da bi bio sigurno nešto. Dakle, umjetnost u svakom slučaju. Jednostavno mi to jako, jako leži, to volim, u rukama mi je i tako. I osim umjetnosti volim kuhat, možda ko jako puno opernih pjevača i to ono baš obožavam. Recimo, i to je jedan onako skoro hobi i tako. Pjevajući kuhate. Da, ovisi, sve radi pjevajući. Da. Najviše kad usisavam, to mi se žena isto smije, moja želi i kaže, ti si lud, jedini si, kaže, ti voliš usisavat, preko volim. Onda je usisavač, on se krene derat, onako zujeti, onda mi se najbolje se upijavam usisavač. Ovo je genijalno. Iznenadili ste me skroz. Ako išta, ovo nisam očekivala. Evo, polako se približavamo kraju našeg razgovora. Možda da nam kažete što pripremate, što vas čeka sada nakon ljeta ili možda nakon ovog master klasa. Pretpostavljam da će biti i radna jesen i zima. Znači ljeto je, završavam u stvari posao evo sad sa ovom ljetnom radionicom i onda u Splitu još imam jedan koncert baš sa dragim prijateljem Tomislavom Fačinim i njegovim Antifonusom na festival, idemo u Split, imam jedan koncert i onda imam stvarno odmor. Idem malo, ostaću malo vjerojatno u Kaštelu, idem malo u Švicarsku, u Ženevu, malo u Brdo, iza toga malo se ohladit i onda da, onda već kreće, idem u La Scalu, pjevam jednu glavnu ulogu u Mozartovoj operi, La Finta Giardiniera i onda se, to je već tamo negdje do 11. i onda imam u stvari jednu turnejicu sa Handlovim Messijom u Versaillesu, u Parizu, tako da to je to do kraja godine. Nismo ni svjesni u stvari koga smo ugostili. Mislim da je ovo bilo stvarno pravo vrijeme za svojoj domaćoj publici predstaviti tako
svjetski priznato. Pa evo, tenora. Hvala vam lijepo i nadam se da nećemo pričati zadnji put. Ni slučajno. Vidimo se i sljedeće ljeto na radionici. Upravo to sam htjela reći. Ja mislim da je ono, kao što u Kazablanci se kaže, početak jednog lijepog prijateljstva vas i grada uistinu, i može. Svih ovih koji će doći u grad. Drage volje, hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa što ste bili dijelom naše ljetne pozornice na Dubrovačkoj televiziji. Želimo vam puno uspjeha. Ej, hvala i vama i ugodan dan želim. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste i ovoga puta odabrali biti uz ljetnu pozornicu Dubrovačke televizije. Do neke nove kulturne prigode, srdačan pozdrav.